Dobar dan svima još. Znači, još jednom bi spomenuli ovo, kako je rekao kolega Herman, na svim ovim sjednicama Gradske skupštine, a možete ući malo u povijest, u zadnjih godinu dana donose se pretežno izvještaj, zaključci, a slabo odluka. Odluke koje su donesene, te su ili ih je poništio Visoki upravni sud, ili Povjerenstvo za sukob interesa, ili nešto drugo. Vratio bi se natrag na holding, vratio bi se na isto što je povjerenstvo dalo da nije u skladu sa zakonom imenovanje gospodina Samodola, koji su već prošlost, i gospodina, kako se zvao predsjednik uprave prvi? Gospodina Vukovića. Samodola i Vukovića, njihovih blogova, pa na kraju dolazak ove nove uprave. I ono što je najmanje što klub Hrvatske demokratske zajednice, klub HSLS-a traži, to je da apsolutno ova uprava Zagrebačkog holdinga, koja je nesposobna i nestručna, podnese ostavke, pa da probaju iz trećeg puta. Što se tiče, ne bi se vraćao na Nina Vića u čistoći oko plaćanja stana 5000 kuna, ni na gospodina Sesara, nego bi se vratio, ispod radara je možda prošao vama, a i u javnosti i zastupnicima, voditelja podružnice Zrinjevac, pa uputite zahtjev ili dopis. Gospodin Grgić također prima za svoj privatni auto, isto prima naknadu od nekih 4,5, 5 ili 6 tisuća kuna, što je nebitno. Što se tiče zagrebačkih cesta, bitno je spomenuti, do 1.7. tri osobe su dobivali plaću za voditelja podružnice, a poništava se natječaj za bitumen. Znači, gospodin koji je smijenjen, Perić, koji je navodno otišao sa 1.7. iz Zagrebačkih cesta, pa gospodin koji je bio VD ravnatelj, i sad je treći izabrani ravnatelj od 1. mjeseca ili 12. čini mi se, Jurica Krleža ili tako nešto. Znači, sva trojica primaju istu plaću za voditelja podružnice. Mislim da je to apsurd. Kad se ne asfaltiraju ceste u našim kvartovima iz malih komunalnih akcija, kad nema bitumena, kad se neki dan radi Heinzlova bez opće da se obavijeste građani, imamo 3 dana kolaps u gradu Zagrebu. Što se tiče čistoće, znači, gospodin Vić, plaća mu se naknada za stanovanje, međutim, čistoću moramo ponavljati. Slušali smo i gradonačelnika neki dan da je bilo prije problema sa čistoćom. Znači, u zadnjih 10 godina sa čistoćom je možda bio problem oko odvoza glomaznog otpada. Nikad se nije desilo da miješani komunalni otpad ne ide na vrijeme. Da ne govorimo o plastici i papiru. I na kraju krajeva naše pitanje, znači, nema kvarta da se sa 2 odvoza nije preskočilo na 1 odvoz tjedno ili čak 2 tjedno. Da li će zagrebačka čistoća građanima umanjiti račune, i da li zagrebačka čistoća uopće građanima ispostavlja račune po zakonu? Ako neku uslugu niste napravili, a naplatite građanima, onda ja mislim u najmanju ruku da je isto to posao za povjerenstvo za sukob interesa, ili čak posao za državni inspektorat kontrole, ili čak za neke druge institucije. Jel fakturirate nešto što niste napravili? Treća bitna stvar u Zagrebačkom holdingu je vodoopskrba i odvodnja. Znači, definitivno, znači, vodoopskrba i odvodnja, ugrađuje se jedan vodomjer dnevno. Znači, jedan vodomjer dnevno. Što se tiče i kućanstva i privatnih investitora. Mnogi privatnici, građevinske firme nas kontaktiraju, zovu i pitaju šta se dešava. Jel građani, znači, čovjek radi zgradu, ne može dobiti priključak za vodoopskrbu i odvodnju, znači, holding gubi prihod jer ne može naplatiti vodu. Grad gubi prihod jer nije izdao uporabnu dozvolu da naplati komunalni doprinos. I treća stvar, investitor gubi prihod jer na vrijeme ne može useliti i prodati stanove, jer banke ne mogu dati kredite, jer za zgrade nisu izdane uporabne dozvole. Znači, vodoopskrba i odvodnja je također poništila natječaje za vodomjere. Imaju firme koje su godinama to radile, i na natječaju su htjeli
uzeti nekog drugog. Navodno i taj natječaj je poništen ili će biti poništen, znači nema vodomjera. Druga stvar, vodoopskrba i odvodnja vam je po zakonu dužna svakih 5 godina mijenjati vodomjer radi naplate. Znači u ovom trenutku oni su za ostatku 60.000 vodomjera bi trebali mijenjati godišnje, ako vam ne promijene vodomjer. Vi kojim slučaju ne platite vodu. Zagrebački holding će također izgubiti spor na sudu jer nisu vodomjeri baždareni i nezakonito naplaćuju vodoopskrbu i odvodnju. Znači ima niz tema, definitivno u Zagrebačkom holdingu vlada jedno rasulo, nesposobnost, a na kraju krajeva mogu reći nekorektnost i prema građanima i prema zastupnicima i prema medijima, jer jednostavno ne daju vam kvalitetne informacije i na kraju krajeva rade nešto što nije u skladu sa zakonom. Što se tiče Jakuševca, isto jedno pitanje, 28.12. vam ističe ugovor, okvirni sporazum koji je 2-godišnji za Jakuševac, ko će upravljati sa Jakuševcom. To vam je godišnji ugovor oko 250 miliona kuna, do dan danas još nije napravljen tender, niti je raspisan natječaj, ko će nakon 28.12. upravljati sa Jakuševcom, znači jel kad Čistoća odvede otpad, neko mora s tim upravljati. Znači tamo imamo od plina, od oko obrade raznih otpada, vidjeli smo prošli tjedan da je bio i prosvjet i udruga i svega ostalog. Znači pitanje da li će grad Zagreb nakon 28.12. biti sličan Napolju prije 7-8 godina kad se nije znalo ko upravlja sa otpadom, to je sa skladištenjem otpada. Još niz tema, međutim i na ovoj skupštini, kako je rekao kolega Herman, te teme ne dolaze na dnevni red, nego razno razni izvještaji, razno razni zaključci, razno razni kodeksi i na kraju krajeva je prepucavanje, vidimo vlasti u gradu Zagrebu, kluba Možemo i kluba SDP-a u kodekstu, u amandmanu, da li će neko biti u upravnom vijeću ili neće biti u upravnom vijeću, znači oni se međusobno zabavljaju dok građani grada Zagreba trpe.